Dakle, riječ je o još jednoj u nizu laži koja naravno protiče u odsustvu gradonačelnika Tomaševića koji u ovom trenutku na otvaranju olimpijskih igara u Parizu, kao što u isto vrijeme najavljuju da će u Zagrebačkom holdingu, dakle ako ste čitali jedan dnevni list, zaposliti 500 stranih radnika. 500 stranih radnika oni planiraju zaposliti, dovesti iz Azije u Zagrebački holding. Gospodine Tomaševiću, prije 2 godine bacili ste na cestu 1000 radnika Zagrebačkog holdinga, 1000 Zagrepčana, roditelja, majki s malom djecom, da bi sada uvozili 500 ljudi iz Azije i Afrike. Draga je meni Azija i Afrika, ali ne draža od naše zemlje i od naših ljudi. I to je, nažalost, se pokazuje kao još jedna potvrda da su te njihove politike odrasta prema kojima novac iz Hrvatske treba ići prema Aziji i Africi zapravo pogubne za našu zemlju. Kao što su pogubne za gradski proračun. Ako pogledate podatke, Zagreb svakodnevno gubi milijune eura.